Novi Infinitijev Twin Turbo trolitreni V6 motor najnoviji je član ekskluzivne VR pogonske obitelji. Kako u Infinitiju kažu, ovo je najlakši, najmoćniji, najčišći i najučinkovitiji motor od svih V6 motora koje je Infiniti do sada ponudio. Osim toga, novi kompaktni V6 nudi idealnu kombinaciju voznih karakteristika, učinkovitosti i performansi. S internom oznakom VR30 ovaj motor predstavlja krunu Infiniti dostignuća u razvoju V6 agregata. Nastao je na temelju Infinitijevog dugogodišnjeg iskustva u proizvodnji V6 motora i najnoviji je predvodnik VR obitelji. Prisjetimo se samo kako su Infinitijev i V6 motori tijekom 14 godina, i to od 1995. do 2008. bili na Wordovoj listi 10 najboljih motora. Novi V6 biti će do sada najsnažniji motor u Infinitijevoj gami, dostupan u dvije razine performansi, i to od 304 i 405 konjskih snaga. No na europskom tržištu biti će dostupan samo u snažnijoj varijanti. Ovaj motor biti će u ponudi isključivo na Infiniti vozilima, a prva njegova primjena je u novoj sportskoj limuzini Infiniti Q50. Pored toga bit će dostupan i u potpuno novom sportskom kupeu Q60, koji je svoju evropsku premijeru upravo imao na Ženevskom sajmu automobila.